U muzejsko-galerijskom prostoru Sveta srce u Puli upriličena je svečana dodjela novoustanovljene županijske nagrade Krasna zemlja Meraviljoza Paeze, koja će se dodjeljivati jednom godišnje kao nagrada za životno djelo, i to pojedincima, istaknutim umjetnicima i drugim kulturnim djelatnicima koji su svojim stvaralaštvom obilježili vrijeme u kojem su djelovali. Istarska glazbena diva Lidija Percan, prva je dobitnica nagrade, svojim pjesmama opjevala je Istru i Kvarner, njezine običaje, ljude i gradove. Župan Boris Miletić kazuje kako je odluka donesena jednoglasno. Ja sam odrastao i uz vaše pjesme, pa nekad imao prilike i zasvirati. Ne znam da li postoji itko u ovoj Istri koji nije čuo barem jednu, dvije ili desetak vaših prekrasnih pjesama. Jer to je dio našeg identiteta. Vi ste prenijeli ono što mi živimo, način na koji živimo, i zapisali zauvijek. Župan je potom uručio osobnu nagradu Lidiji Percan na prijedlog i inicijativa za njenu dodjelu stigla od strane Istarske podružnice Hrvatske glazbene unije. Lidija Percan je svojim djelovanjem dala izniman doprinos na području kulturne, umjetničke i glazbene djelatnosti. Opjevala je Istru uzduž i popreko, njena sela i gradiće, mora i mornare, ljude i težake. Prikazan je i 15-minutni film sa svim Lidijinim uspjesima i pjesmama koje je realizirao David Daniel, pjevač i Lidijin suradnik. Nagrada Krasna zemlja Meraviljoza Paeze sastoji se od novčanog iznosa i posebnog pisanog priznanja, te se ne može dodijeliti posthumno. A dodijeljena je na dan rođenja istarskog glazbenog velikana Matka Brajše Rašana, skladatelja istarske himne Krasna zemlja. I iznimno mi je drago što je ona prva koja je dobila tu nagradu. Mama Mia da mi cento lire, jedna od prvih pjesama koje sam kao dijete slušao, vezana je uz moju obitelj, barem jedan dio koji je otišao, i kada čujete tu interpretaciju od one koja je jednostavno simbol, na neki način, koja pronosi tu pjesmu, može vas uhvatiti samo ganuće. Ono iskreno, ne ono patvoreno, nego ono iz srca. Zbog Lidijina narušena zdravlja, u ime nje na nagradi je zahvalila njena kći Ester, a na dodjeli je bio i pulski gradonačelnik Filip Zoričić. Zaista smo ponosni da imamo takvu sugrađanku, želimo još puno godina života i zdravlja. Ono što je ona ostavila u zapisu i u snimci i u pjesmi ostaje zauvijek, i to je najvrijednije u svemu tome. Prema tome, jedna zaista zaslužena nagrada, jedna veličanstvena nagrada za jednu veličanstvenu ženu. Lidiji su se zahvalili mnogi glazbenici koji su s njom surađivali tijekom karijere, te su opjevavši njene pjesme dali svoj glazbeni omaž kraljici istarskih kancona. Hiljadu dugih neprospavanih noći, jer se srce nada da ćeš opet doći. Brava!